Ja sam Petra Srupar, dolazim iz Varaždina i prije 4 godine mi je dijagnosticirana multipla skleroza. Multipla skleroza je autoimuna bolest koja zahvaća mozak i kralježničnu moždinu, pa je provođenje živčanih signala duž oštećenih živčanih vlakana oštećeno ili u potpunosti prekinuto. Od multiple skleroze obolijevaju mlađi ljudi, s tim da se bolest najčešće dijagnosticira u 3. desetljeću života. Bila sam dosta loše. Krenulo je sa trnjenjem ruku i nogu, pa se proširilo na cijelo tijelo, zahvatilo čak i vid. Nisam bila na lijevo oko. Došlo do toga da se nisam mogla dići s kreveta i na kraju nisam skoro uopće mogla hodat. Kliničku sliku multiple skleroze karakterizira velika raznolikost u kliničkim manifestacijama koje obuhvaćaju motoričke, osjetne, vizualne simptome, zatim simptome i znakove oštećenja moždanog debla i malog mozga, sa poremećajem ravnoteže, koordinacije, dvoslikama, vrtoglavicama. Obavljanje nekih normalnih dnevnih aktivnosti je bilo skoro pa nemoguće. Poput vožnje biciklom, automobila, otići pješke u dućan, otići se prošetat psa možda. Nemoguće. Predvidjeti tijek bolesti jedan je od najtežih zadataka. Činjenica je da s napredovanjem bolesti dolazi do akumulacije neuroloških ispada koja neminovno dovode do trajnog invaliditeta bolesnika. Stoga je rano liječenje imperativ. Krenula sam s liječenjem 6 mjeseci nakon dijagnoze. Danas se osjećam puno bolje. Živim prilično normalan život za razliku od toga kak je bilo na početku. Strategija liječenja multiple skleroze znatno se promijenila u posljednjih nekoliko godina, tako da danas razlikujemo uglavnom 2 pristupa u liječenju multiple skleroze. Jedan je takozvani eskalacijski pristup koji je namijenjen bolesnicima koji imaju blagi do umjereni oblik bolesti. Bitna značajka ovog pristupa u liječenju da bolesnici uzimaju terapiju kontinuirano. Drugi pristup u liječenju multiple skleroze je imunorekonstitucijski i on je prvenstveno namijenjen bolesnicima sa visoko aktivnom i brzo napredujućom multiplom sklerozom, a podrazumijeva primjenu terapije visoke učinkovitosti koja dovodi do reprogramiranja imunosnog sustava s potencijalom trajne remisije. Bitna značajka imunorekonstitucijskog pristupa je da se liječenje sastoji od ograničenog broja ciklusa terapije. Danas uz ove terapije sam puno bolje, osjećam se puno bolje, živim puno bolje, fizičke funkcije su mi se vratile. Zahvaljujući novim modernim terapijama koje su nam danas dostupne u Hrvatskoj, možemo reći da bolesnici s multiplom sklerozom imaju dobru prognozu, da mogu nastaviti normalno živjeti, te da mogu biti dugo radno aktivni i bez značajnije narušenosti kvalitete života. Ne osjećam se bolesno, mogu normalno funkcionirati, obavljati sve poslove normalno, voziti auto, voziti bicikl, otići u šetnju, pošteno dugo vremena hodati. Da, zdrava sam, obavljam sve koji svi normalni zdravi ljudi.